Okay. Dakle, htjeli smo dati ovu izjavu povodom članaka koji su izašli na indeksu i koji se tiču poslovanja HANFA-e. Dakle, agencija koja je zadužena za nadzor financijskog tržišta, odnosno tržišta kapitala, i koje je to ono osnovni, rekli bi, core business, gdje zapravo svi njihovi zaposlenici imaju zabranu, dakle direktnu zabranu trgovanja vrijednostnim papirima onih tvrtki i povezanih društava koje sami nadziru, a pri čemu sve transakcije bilo koje vrste koje zaposlenici rade moraju prijaviti HANFA-i i HANFA, odnosno upravno vijeće HANFA-e im te transakcije mora odobriti. Iz onoga što je objavio indeks, ispada da polovica svih tih transakcija zapravo uopće nije bila niti prijavljena, da je 89 zaposlenika HANFA-e, njih je tamo sve skupa 180, dakle možemo reći polovica isto tako, zapravo poslovala na način da to nisu prijavljivali, da je 7 od njih bilo na visokim pozicijama i također da se poslovalo upravo onim vrijednostnim papirima što je de facto zabranjeno, dakle vrijednostnim papirima tvrtki koje sami nadziru. Znači, ja želim reći, dakle, to znači da su zaposlenici koji nadziru i reguliraju vrijednosti vrijednostnih papira poslovali, prodavali i kupovali vrijednostne papire za koje su znali, jer su sami u tome sudjelovali, kako će im se kretati cijene. Dakle, to je definicija trgovanja na temelju povlaštenih informacija i to je de facto kazneno djelo. Dakle, ako je točno što je objavljeno na indeksu, što je objavio novinar Ilko Čimić, znači da se radi o jednom zapravo apsolutnom skandalu, znači da se radi o tome da hrvatske institucije nisu u stanju obavljati svoj najosnovniji posao. Dakle, to je institucija koja je posao da nadzire da li se krši zakon o tržištu kapitala i ta ista agencija koja je to osnovni posao je sama kršila taj zakon. Mislim, to je de facto kao da, recimo, prometni policajac vozi pijan 180 na sat, a pritom nadzire da li ste vi stisnuli žmigavac desno ili lijevo kad ste skretali na Medulićevu. Dakle, želim reći da je to apsolutno problematično i da ćemo mi kao zeleno-lijevi blok razgovarati s oporbom i tražiti osnivanje saborskog istražnog povjerenstva na koje želimo da dođe ravnatelj HANFA-e, da se utvrdi što se događalo. Također mislimo da ima elemenata za istragu DORH-a, jer ako je bilo trgovanja na temelju povlaštenih informacija, to je nešto što je onda i njihov dio. I također smatramo da bi nam zapravo HANFA-ina interna kontrola morala kao Saboru podastrati izvješće. Dakle, ne samo upravno vijeće HANFA-e, nego Saboru. Naime, važno je još reći da je iz HANFA-e stigao odgovor u smislu da oni nemaju kapaciteta da nadziru vlastite zaposlenike, što otvara pitanje kako je moguće da HANFA ima mehanizme i kapacitete da nadzire čitavo tržište kapitala, ali nije u stanju nadzirati vlastitih 180 zaposlenika. Možemo vas pitati malo o referendumu, dakle, treba li ići u izmjenu referendumskog okvira kroz Ustav, je li neko iz HDZ-a će razgovarati o tome i koji će biti vaš izvor? Pa mislim, to su pitanja koje moramo raspraviti unutar, dakle, naše i stranke i našeg kluba. U svakom slučaju, svakako da treba ići u izmjenu referendumskog okvira. Trenutni zakon o referendumu nije dobar, to svi znamo, on nije dobar ni kada dođe do nacionalnog referenduma, još je manje dobar kada dođe do lokalnog referenduma. Ja ne znam da li to znate, ali lokalni referendumi koji bi trebali omogućavati upravo onu vrstu direktne demokracije gdje građani mogu za svoj grad, za svoje mjesto odlučiti što im je bitno, ima gotovo pa nemoguće postavljene uvjete, gdje trenutno morate skupiti, da bi pokrenuli referendum, 20% potpisa svih birača. U Italiji je to primjerice 1%, samo da stavimo stvar u okvire, u 2 tjedna, i onda vam mora izaći 50% svih birača na referendum. Mislim, već da ni na jednim izborima od kad je samostalne države nigdje nije izašlo 50%, dakle 50% vam birača treba, to su gotovo nemogući uvjeti koji se dapače trenutno odvijaju i u zapravo neusklađenim omjerima, pa tako zapravo imate popis birača koji nije usklađen sa popisom stanovništva. Pa imate primjere gdje ono na, recimo, jedinicu lokalne samouprave koja ima 52.000 stanovnika, imate 49.000 birača navodno i prema tih 49.000 birača skupljate potpise. Dakle, to je isto zadatak za Ministarstvo uprave i generalno zakon o referendumu treba ići u smjeru
da se dakle, proširi vrijeme sakupljanja, treba ići u smjeru da se smanjuje postotak potpisa koji je potreban da bi se referendum sam pokretao i treba razgovarati o tome koliki je i na kojoj razini potreban kvorum da bi referendum bio vrijedan. A ovo to sve na referendum, a smatrate li da bi još možda nešto trebalo ubaciti u... Kad govorimo o izbornom zakonu generalno, pa mislim imamo pitanje izbora. Ne, recimo je pravo žene, pravo žene na izbor. Da se ubaci u Ustav. Pa mislim da je to, da smo o tome već govorili, dakle da mi apsolutno podržavamo ideju da dakle, pitanje prava žene, odnosno prava žene na izbor o tome da li će rađati ili neće, da to treba biti u Ustavu i da pa će mislimo da je to jedan od... Da, ako se otvara Ustav, da je dobro da se i taj dio stavi u Ustav. Moramo razgovarati o tome da vam to mogu, ne mogu vam to reći ispred kluba. Jesmo, ali nemam vam još taj konkretni odgovor. Aha, hoće li to biti baš uvek? Evo, pa sad sam rekla da ćemo vam dati taj... Je, pardon. Možete nam reći kod doktorice medicine, vezano za ove zakone sigurnosti? Da, mogu. Znači, zakon će se ići izglasati, a pravilnik još ne postoji, niti su napravljene te bolesti koje mogu utjecati na percepciju vozača, niti ti lijekovi koji bi oni mogli uzimati, a da ne bi mogli voziti. Jel bi to u najmanju ruku čuti? Mislim, super je da ste me to pitali, jer imam osjećaj da taj zakon prolazi sasvim mimo radara, a zapravo je baš i skandalozan zakon koji će se danas raspravljati, kojim će se glasati u petak. Dakle, radi se o zakonu koji zapravo uvjetuje da svi liječnici, prije svega obiteljske medicine jer su najčešće u kontaktu sa svojim pacijentima, ali i svi drugi liječnici, prilikom svakog pregleda bilo kojeg svojeg pacijenta trebaju procjenjivati njegovu sposobnost za vožnju i ukoliko procijene da po bilo kojem ključu je ona narušena, oni de facto isti čas storniraju vozačku pacijenta kroz CEZIH, kroz sustav. Dakle, isti čas pacijent kad izađe van, kad je došao autom, de facto nema više vrijedeću vozačku. Pričemu, ako to ne naprave, a vozač počini prekršaj, odgovorni su sami liječnici. A ako to naprave, a vozač nastavi voziti auto, jer recimo imate, recimo ja propisujem vrlo često sedative, dakle Norbabelex, Anaxe, Helexe, ljudi voze sa time najnormalnije, dakle to nije de facto automatski nešto zbog čega ne biste trebali voziti. Ali ako popijete previše Norbabela, što ja kao vaš liječnik ne mogu znati, mogu vas upozoriti, i počinite prometnu nesreću, ko je kriv, da li sam kriva ja? A ako vam storniram vozačku samo zato što sam vam propisala 5 mg Norbabela da na večer zaspite, vi ćete, ako ćete voziti unatoč tome jer se osjećate sposobni za vožnju, dobiti kaznu od 20.000 kuna. Dakle, sve što će se s ovim zakonom postići je da pacijenti više neće govoriti svoje tegobe svojim liječnicima, nego će pokušati doći do onog što im treba mimo privatnim kanalima, kod privatnih liječnika koji ne moraju to raditi. Dakle, koji nisu u sustavu javnog zdravstva, oni ne moraju prijavljivati, dakle, i na taj način rješavati svoje probleme. Rekli državni tajnik Katić da su uključeni i privatni. Da su uključeni i privatni, pa to ćemo vidjeti. U svakom slučaju, vi ako dođete, ovaj zakon kad se u petak izglasa, ako dođete svom liječniku obiteljske medicine i kažete da patite od vrtoglavice, riskirate da je liječnik primoran da vam stornira vozačku dok se ne utvrdi šta je na stvari. A ako to ne napravi, a vi potom imate nekakav prometni prekršaj, vaš liječnik je odgovoran jer vam nije stornirao vozačku. To su napravili sa zakonom o sigurnosti na cestama, pri čemu je Hrvatska liječnička komora, sve udruge, dakle, udruga liječnika obiteljske medicine, KOHOM, svi su upozoravali, o tome pričamo sigurno već godinu dana, ništa nije uvaženo. Da ostanemo još malo u ovom medicinskom području, vidimo u posljednje vrijeme sumnjive transplantacije u KBC u Zagreb, lažni pobačaj u Osijeku, ali dođe inspekcija, utvrdi da je bilo nepravilnosti i onda se stane na tome. Tako je. Mislim da ste samo pitanje vaše implicira odgovor. Vrijeme je da ministar Beroš podnese ostavku, da mislim da zaista ozbiljnoj konkurenciji svih ministara koji su prošli kroz Plenkovićeve vlade, ministar Beroš stvarno se popeo na sam vrh najgorih ministara koje smo imali. Dakle, i afere koje su se naredile od suspisa Medikola, ove afere koja se sad istražuje,
i pandemija gdje imamo najlošiji, najgori rezultat koji se mjeri u dakle, ljudskim životima u Europskoj uniji s obzirom na cijepljenje i neprovođenje bilo kakve reforme i onemogućavanje hrvatskim građankama da ostvare ono što im je propisano zakonom i osnivanje razno raznih parapovjerenstava i izjave ključnih i vodećih ljudi hrvatskog zdravstva, dakle ravnatelja KBC-a i dekan medicinskog fakulteta, pokazuju da ministar Beroš ne da nije dorastao funkciji, nego da zaista narušava i onako loše stanje hrvatskog zdravstva. Kada govorimo o mjerama vlade za ublažavanje ove posljedice inflacije i tako dalje, koji je stav možemo u smislu što bi se još moglo napraviti, primjerice ograničavanje cijena nekih prehrambenih proizvoda, je li to nešto što bi vama bilo prihvatljivo? Mislim, za početak treba reći da su mjere koje su oni donijeli, donesene dakle, prije nego što se dogodila invazija Rusije na Ukrajinu. I da sada sve mjere koje dodatno donose se tiču zapravo mitigacije cijena naftnih derivata, odnosno benzina. I s te strane, dok je ta mitigacija potrebna, to je sasvim izvjesno, mi propitujemo zapravo način na koji to vlada radi, jer umanjenjem trošarina, ono što se događa je da umanjujete zapravo proračunska sredstva, i to su konkretno umanjenjem trošarina, se to tiče proračunskih sredstava jedinica lokalne samouprave, i to njihovih namjenskih sredstava za ceste i tako dalje. Dakle, mislimo da bi trebalo razmisliti o drugim modelima, prije svega da bi trebalo razmisliti o paketima subvencijskim za pitanje javnog prijevoza, dakle da se potiče ljude na to, i da bi trebalo razmisliti o vaučerima za one koji su u riziku od energetskog siromaštva. Također vidimo da neke druge države, dakle, sada propituju profite naftnih kompanija koje, ne znam koliko je javnost upućena, su veći nego ikada, što su same naftne kompanije rekle da su u prvom kvartalu najveće naftne kompanije ostvarile i 3 do 4 puta veće profite nego prijašnjih godina. Samo MOL će prema konzervativnim procjenama samo na hrvatskim poljima nafte i plina u ovoj godini ostvariti pola milijarde dolara ekstra profita. I neke države sada, dakle, razgovaraju o tome da se uvede nekakav jednokratni, dodatni ekstra porez na ekstra profite naftnih kompanija, a ne da se taj ekstra profit zapravo plaća iz proračuna, što je trenutno slučaj kod nas. Hvala vam.